Kamen temeljac za izgradnju državnog zatvora postavljen je još 2006. godine, a njegova izgradnja trebala bi početi tek na proljeće i cijena izgradnje zatvora je višestruko porasla sa početnih 15 na čak 77 miliona maraka. Uz suglasnost entitetskih ministarstava pravde, jedinica za implementaciju projekta izgradnje državnog zatvora preuzela je idejni projekt u drugom mjesecu ove godine. U svibnju je predstavljen i glavni projekt. Stvarna izgradnja zatvora će početi iduće godine, zato što mi sada praktično završetkom ovih tendera dobijamo one uslove koje su nam potrebni za reviziju glavnog projekta i raspisivanje tendera za ostale aktivnosti. Ideja o izgradnji državnog zatvora seže još od 2004. godine. 2006. je postavljen kamen temeljac, a dvije godine kasnije državni zatvor trebao je biti završen. Ako govorim o kašnjenjima, normalno da je bilo i objektivnih i subjektivnih okolnosti. U tom periodu su predstavnici međunarodne zajednice i banka, Evropska banka, Razvojna banka Savjeta Europe, zatražili korekciju projekta u skladu sa europskim zatvorskim pravilima. A europska pravila podrazumijevaju 60 četvornih metara prostora za svakog zatvorenika. To znači da svaki zatvorenik mora imati toliko prostora za slobodne aktivnosti. Prvobitna vrijednost projekta iznosila je 30 milijuna konvertibilnih maraka. Međutim, na koncu će izgradnja državnog zatvora državu koštati više nego duplo. Naime, korigirana cijena izgradnje državnog zatvora iznosi preko 77 milijuna konvertibilnih maraka. Moram reći da je naš plan da prvo potrošimo ova sredstva koja su donatorska, a tek nakon njih ćemo ići na, ukoliko bude potrebno, da trošimo dio kreditnih sredstava. Za sada je izgrađen samo veliki zid sa kulama za nadzor te su završeni neophodni infrastrukturni radovi. Budući zatvorski kompleks imati će prostor za smještaj 300 zatvorenika i pritvorenika suda Bosne i Hercegovine.